zahvaljeni si Marija. Sve vas od srca pozdravljam kao župnik u ovoj našoj montažnoj crkvi, crkvi koja ima Isusa, crkva koja danas se želi okupiti u slavlju 125. godišnjice našega Bosiljka. Evo znamo koliko nam znači tradicija, koliko nam znači vjera u Gospodina živoga i prenošenje s koljena na koljena. Pa evo Bogu danas želimo zahvaliti i za sve sadašnje članove društva, ali i one od kojih smo se nažalost oprostili. Pa neka ova zaista godišnjica bude Bogu na čast, a po nama ljudima na pomoć i spasenje. Od srca pozdravljam i monsignora doktora Juriju Batelju, koji će predslaviti ovo misno slavlje, a ujedno ga molim i da ga započne. Ovu misu ćemo slaviti također i na nakanu za pokojnog Nikolu Pukleka. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Svetovine imena Marijina, kojemu je ovo proštenište u Čučerju posvećeno. Ovamo stoljećima hodočasti Boži narod predvođen svojim duhovnim pastirima. Dolazi potražiti utjeh u svojim žalostima i nalazi je. Dolazi ojačen, odlazi radostan. Dolazi s teretom grijeha, odlazi milosrđem Božim pročišćen. Dolazi smućen, odlazi svjetlošću čiste savjesti. Stoga smo zahvalni svojim precima što su ojačani Božom pomoću sagradili ovaj dom, dom Gospe Čučerske, postavili hram za susret s njime. Jer dok se klanjamo Kristu Isusu, Sinu Božjemu, častimo i njegovu majku Mariju. Ovdje on na majčinski zagovor daje oproštenje griješnicima, radost zaplakanima, a svima milost spasenja. Spominjemo se večeras i 125. obljetnice osnutka Hrvatskog kulturnog prosvjetnog društva Bosilja, koje je osnovano ili započelo radom u svetištu Majke Božje Čučerske 1895. godine i ozakonjeno 1896. sa svrhom da bi narod u crkvi što skladnije i ljepše pjevao. Rekli bismo što aktivnije sudjelovao u bogoslužju. Čestitam Bosiljku ovu značajnu obljetnicu, moleći Boži mir, kako reče župnik, pokojnim članovima društva, a živima radost života i Boži blagoslov. Zahvaljujem gospodinu župniku što me i pozvao da budem predvodnik ove svete mise u drugoj trećoj večeri trodnevnice za pripravu ovog velikog slavlja za ovu vašu župu. Pozivam vas da raskajanoga srca pristupimo Kristu Gospodinu, milostivome sucu. Neka nas Duh Sveti pročisti da bismo bili i dostojni i pripravni slaviti ova sveta tajstva. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i prorokstvom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete i vas braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen.
zdravlje duše i tijelo. Izbavi nas od sadašnje žalosti da se naužijemo vječne radosti. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Bome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Boga, posve vijeke vijeku. Čitanje knjige Izreka. Ovo govori mudrost Božja. Gospodin me stvori kao počelo svoga dijela, kao najraniji od svojih čina u pradoba. Oblikovana sam još od vječnosti, od iskona prije nastanka zemlje. Rodih se kad još nije bilo pradubina, dok ne bijaše izvora obilnih voda. Rodih se prije nego su utemeljene vode, prije brežuljaka. Kad još ne bijaše načinio zemlje, ni poljana, ni početka zemaljskom prahu, kad je stvarao nebesa, bila sam nazočna, kad je povlačio krug na licu bezdana. Kad je u visini utvrđivao oblake i kad je određivao snagu izvora pradubina, kad je postavljao moru njegove granice, da mu se vode ne preliju preko obala, kad je polagao temelje zemlji, bila sam kraj njega kao graditeljica, bila u radosti iz dana u dan, igrajući pred njim sve vrijeme, igrala sam po tlu zemlje njegove i moja su radost djeca čovjekova. Riječ je Gospodnja. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa mnom. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa mnom. Gospod je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam, na poljanama zelenim, on mi daje odmora. Pravim, on me upravlja radi svoga imena. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer on je sa mnom. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga, u Gospodnjem ću domu prebivati kroz dane mnoge.
čitanje poslanice svetog Pavla apostola Efežanima. Blagoslovljen Bog i Otac gospodina našega Isusa Krista, On koji nas blagoslovi svakim blagoslovom duhovnim u nebesima u Kristu. Tako u njemu nas sebi izabra prije postanka svijeta, da budemo sveti i neporočni pred njim. U ljubavi nas predodredi za posinstvo za sebe po Isusu Kristu, prema dobrohotnosti svoje volje, na hvalu slave svoje milosti, kojom nas zamilova u ljubljenome. U njemu nas, u kome i nama predodređenima, po naumu onoga koji sve izvodi po odluci svoje volje, u dio padne da budemo na hvalu slave njegove. Mi koji smo se već prije nadali u Kristu. Riječ gospodnja. Tebe se rodilo sunce pravde, Krist Bog naš. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Navještaj svetog evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme posla Bog anđela Gabrijela u galilejski grad imenom Nazaret, djevici zaručenoj s mužem koji se zvao Josip iz doma Davidova, a djevica se zvala Marija. Anđel uđe k njoj i reče: Zdravo, milosti puna, Gospodin s tobom. Na tu se riječ ona smete i stade razmišljati kakav bi to bio pozdrav. No anđel joj reče: Ne boj se, Mario, ta našla si milost u Boga. Evo, začet ćeš i roditi sina i nadjenut ćeš mu ime Isus. On će biti velik i zvaće se Sin Svevišnjega. Njemu će Gospodin Bog dati prijestolje Davida, oca njegova, i kraljevat će nad domom Jakovljevim u vijeke, i njegovu kraljestvu neće biti kraja. Na to će Marija anđelu: Kako će to biti kad ja muža ne poznajem? Anđeo joj reče: Duh Sveti sići će na te i sila će te Svevišnjega osjeniti. Zato će to čedo i biti sveto, Sin Boži. A evo, tvoje rođakinje Elizabete, i ona u starosti svoje zače sina. I njoj, nerotkinjom prozvanoj, ovo je već šesti mjesec. Ta Bogu ništa nije nemoguće. Na to Marija reče: Evo službenice gospodnje, neka mi bude po tvojoj riječi. I anđeo otiđe od nje. Riječ gospodnja. Slava tebi, Kriste. Dragi štovatelji Majke Bože Čučerske, dragi članovi Bosiljka, slavimo imendan Majke Božije
i čestitamo joj imendan i radujemo se. Čuli smo u evanđelju, anđel uđe k djevojci koja se zvala Marija. Marija i puna Duha Svetoga. Blaženi Avdije Stepinac napominje da ima oko 50 raznih tumačenja toga za nas, tako svetoga imena. Već sveti Jeronim u svom tumačenju hebrejskih imena donosi nekoliko značenja, među ostalima i zvijezdo mora. To ime znači također lijepa, gospodarica, prema nekim drugima smirna, jer je bio običaj u onim prvim vremenima čovječanstva, osobito kod Židova, davati djevojčicama imena prema stanovitim biljkama. Znamo iz svetoga pisma da se kraljica Estera u rodnom domu zvala Edisa, to jest Mirta. Suzana se zove po Ljiljanu, Tamara po Palmi i slično. Dođeš li u Čučerje, kao večeras, čut ćeš kako vjerni narod i Hrvatsko prosvjetno kulturno društvo Bosiljak Mariju, majku Spasiteljevu, zovu Ružmarin i Gart Ruža. Ne čudi, jer je ružmarin ljekovita biljka, ukrasna i lijepa. Koliko podsjećanja na Mariju kad joj pjevamo da je lijepa, za koju kažemo da je farmakopeja celestis, nebeska ljekarnica hrvatskoga naroda. Kao što ružmarin čovjeka prati od rođenja, nekoć, danas ne znam, više se ne kite ružmarino ni na svatovima, jer se zipku kitilo ružmarinom, zatim preko vjenčanja jer su se njime kitili svatovi, do smrti kad se stručkom ružmarina natopljenom blagoslovljenom vodom škropilo pokojnika. Gart ruža je lijepa. Plemići su je stavljali na svoje grbove, otporne na bolesti, mirisava. Kao što ona plijeni ljepotom boja i mirisom, tako i Bogorodica, milosti puna svojom ljepotom i mirisom svojih krijeposti, upućuje na Isusa Spasitelja. Braćo i sestre, za nas je važno držati na umu samo jedno. Otkada se presveta djevica Marija pojavila u ljudskom rodu, njezino je ime uz ime Isusa Krista postalo najmilijim imenom za svakoga pravoga kršćanina, imenom najdostojnijim poštovanja i ljubavi. Zato i s pravom pjevamo: ime Tvoje kad čujem, Mario, u srcu se radujem. Čitamo u životu svetog Gerarda, biskupa i mučenika, da je imao toliko poštovanje prema imenu Marijinu, da njezinog svetog imena nije nikada izgovorio drukčije nego na koljenima i poljubivši pritom zemlju u znak strahopoštovanja. Ona velika sveta duša, Margareta Alacoque, koji je tako odlikovao Spasitelj Isus Krist, posluživši se njome za uvođenje i širenje pobožnosti prema svojem presvetom srcu, imala je toliko strahopoštovanja prema imenu Marijinu, te je smatrala za veliku milost da kao redovnica smije svom imenu Margarita dodati ime Marija. Što ćemo onda kazati o besramnim psovačima u našoj sredini, koji se bez stida i obraza nabacuju najbesramnim psovkama na sveto ime Marijino? Slavlje imendana Majke Božje poziva nas na istinsko vrednovanje ljudskoga života. Ona po puti, naravi pripada nama, po odabranju pripada Bogu i nama,
Po Isusu Hristu, Sinu Božjemu, njegova je i naša majka. Njemu fizička majka, nama duhovna. Njezina vjera u Boga i vjernost Božjim obećanjima, način slušanja riječi Božje i razmišljanje o njoj, njezina poslušnost Božjoj riječi nadahnjuju nas da možemo hrabro suočiti očite, ujedno i tako žalosne poteškoće kroz koje prolazi hrvatska obitelj danas, a koje posljedično ugrožavaju i budućnost čitavog naroda. Susrećemo ih u smanjenju broja razrednih odjeljenja u školama, u starenju i demografskom izumiranju naroda, u smanjenju udjela mladih te radno i reproduktivno sposobnih građana u ukupnom stanovništvu zemlje. Za vrijeme Drugog svjetskog rata blaženi Alojzije Stepinac je s propovjedaonice Zagrebačke katedrale branio ljudski život. Činio je to za sve, bez obzira na vjeru ili narodnost djetetova oca ili majke. Reče i ovo: tko dira čovjeka, tko ubije čovjeka, dira zjenicu Božjega oka. Iz žive vjere u Boga branio je život, pravo na život. Ideologija nacizma i komunizma nijekala je Boga, a na pijedestal časti te su ideologije postavljale ljudski um, materiju. Ali ako nema referencije na Boga, ako se isključuje Boga iz ljudskog života, što je čovjek? Ako nema vječnosti, što su ovi dani zemaljskih izazova i kušnji koji puta nesnosni do prokletstva? Ako nema Boga, možeš nerođeno ubiti i starije umoriti bez krivnje i posljedica. Kolone križnih puteva samo su dio nedužno ubijenih. Rijeka nevino ubijenih Hrvata i Hrvatica danas teče iz bolnica, klinika i užasa smrti uzrokovanih abortusom. Svjedočimo sve većem broju mladih koji zbog nezaposlenosti i neriješenog stambenog pitanja odgađaju ulazak u brak, nezaposlenost i socijalne probleme, porast rastava, ovisnosti i obiteljskog nasilja, sve rasprostranjeniji zajednički život na probu, na određeno vrijeme, bez obveze i slično. Osjećamo snažne pritiske koji niječu pa i otvoreno napadaju vrijednost braka i obitelji, nudeći druge oblike zajedništva protiv Božjeg i naravnoga zakona. Toliko puta sam na prigorskim večerima i u nastupu Bosiljka u mom rodnome selu sa zanimanjem pratio i slušao pjesmu, evo ne mogu je citirati doslovce, bolje možda ćemo je čuti poslije na koncertu. Momak uzima sjekiricu pa ide u šumicu da odreže topolicu, pak bu delal komoricu, al ne bu sam živel ko čuk, nek će dopeljat djevojčicu i poljubit djevojčicu, pa će se radovati svojemu djetetu, pa će osnovati obitelj koju će blagosloviti Gospodin Bog. Zar je to tradicija? Samo tradicija ili je to smisao života? Blaženi Alojzije Stepinac pisao je onoj djevojci s kojom je kanio sklopiti kršćanski brak: Marija,
Nije važno što ćeš ti meni dovesti, bagaž, kako vi zovete to, pridav, ne znam ja, dota. Važno je da ti do meni doneseš srce, plemenito i dobro, a ja ću od njega učiniti melem za sve siromahe ovdje. Bože moj, mi se nećemo bojati, kako kaže stari Latin, moli i radi, tako ćemo i mi i nećemo se bojati života. Ali to je sad za propitivanje i ženskoga genija, kad ona njemu kaže, Alojzije, moram ti na kraju reći, tvoji su ideali previsoki. Letiš visoko i ja sam se umorila leteći za tobom. Ja znam da bolju partiju, boljega momka, neću naći. Ali moram ti reći, zbog tebe i zbog mene, zmenom ne gresek sreći. Citira Simona Gregorčića, slovenskog pjesnika, ona koja je čitala Zolu, a on je čitao Nasljeduj Krista i Evanđelja. Dva svijeta koje se teško mogu pomiriti, pa evo, ako gledamo sociološki, literalno, kulturno, ako god hoćemo, zašto sve manje ljudi uopće razmišlja o braku? Jer ne vidi svrhovitost svoje sreće u onome što sam stvori i učini. Večeras ovdje okupljene Bogorodica želi poučiti da slušamo riječ Božju, da razmišljamo o njoj i da živimo prema Božoj riječi. Nakon što je sveti Jeronim posjetio svoj rodni Stridon, zapisao je: u mojoj je domovini udomaćena seoska neotesanost. Bog je trbuh, a živi se od dana do dana. Svetiji je tko je bogatiji. Kao da gleda ovu našu stvarnost, kao da se nakon 14 stoljeća kršćanstva i čašćenja ponizne i radišne nazaretske djevice i na ovim prostorima koje nastanjuju i obrađuju Hrvati, katolici, ništa nije promijenilo na bolje. Zar se u zemlji i narodu Hrvata uzalud stoljećima navješta i živi evanđelje? Naime, uočavamo brojne neotesanosti uz koje prijanja suvremeni čovjek. Svjedoci smo za kakve je sve prolazne časti i užitke kadar prodati, obraz, grudu djedovine, vjeru, ljudski ponos i hrvatsko poštenje. Kako je žalosno vidjeti čovjeka koji stupanjem u javnu službu prodaje savjest. Zar smo kao narod postali neosjetljivi dok promatramo poslodavce koji od svojih zaposlenika traže njihovu dušu za kruh? Pred tim s činjenicama i spoznajama želimo se prenuti. Zastati pred Gospom koje nam u rukama pruža Isusa Spasitelja, da pred poteškoćama života ne guramo glavu u pijesak, da svoj život usklađujemo prema načelima katoličke vjere s jasnom vizijom Božje spoznaje koje je kadra današnje žitelje Hrvatske, Zagreba i Čučerja oplemeniti i usmjeriti i voditi u slavu neba. Dragi štovatelji Majke Božije, dragi župniče, čestitam vam svetkovinu imena Marijina. Imenujte djecu tim dragim i lijepim imenom. Čestitam i vama, članovima Bosiljka, 125. obljetnicu djelovanja. Koliko je to puta 5? Barem 25. Budite poput Bosiljka, ružmarina i gard ruže. Nek se pjesma čuje, tamburica zveči, na ponos svima nama, na radost svima nama,
ali i na čast Gospe Čučerske i Spasitelja našega Isusa Krista, komu slava i čast u vijeke vjekova. Amen. A sada se, braćo i sestre, pomolimo i svoje nakane iznesimo pred Gospodina, govoreći: pogledaj nas milostivo i usliši nas. Gospodine, ti si poniznu nazaretsku djevicu odabrao za majku svojeg sina. Neka tvoja crkva, poput Marije, vjerom prima tvoju riječ. U srcu je nosi i u duhu o njoj razmišlja, molimo te. Oče, ti si Mariju učinio majkom milosti i dobrote. Daj da službenici crkve s njezinom pomoći očituju tvoje milosrđe i ljubav, molimo te. Bože, ti si po majci svojeg sina donio Elizabetinu u domu spasenje i radost. Učini da svi upravitelji naroda i država, poslušni tvojem glasu poput Marije, donosi ljudima slobodu i mir, molimo te. Gospodine, ti si htio da Marija bude majkom u domu nazaretske obitelji. Pomozi svim roditeljima njezinim zagovorom promicati svetost i radost života, molimo te. Bože, ti si Mariju podno križa ojačao, a o uskrsnuću svojeg sina radošću ispunio. Daj da svi mi u životnim poteškoćama i nevoljama osjetimo njezinu pomoć i zagovor, molimo te. Gospodine, ti si djevicu uznesenu na nebo okrunio. Dopusti da se pokojni u tvojem kraljevstvu zajedno s njom i s tvojim svetima raduju bez prestanka, molimo te. Neka ti se svidi, Gospodine, vapaj naših prošnji i ti ih po zagovoru Presvete Bogorodice usliši, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Neki nas oslobodi od grijeha da ti omili dar nam.
Moju se poslovi, ne navješaj.
prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smirno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, u savršenu ljubavi, zajedno s Papom našim kraljem i biskupom našim Josipom i sa ukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše od nadinu svesnuća i svi koji preminuše u tom smilovanju priveli svijetu svoga lica. Molim, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog našeg duša. S blaženom Hronicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim završenim, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, onoj Sinu. O Kristu, iz Krista mi ovo Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Mi sve zajedno jesmo djeca Božja, da oni Bogu za nja molimo. Evo jagnjeca Božje, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani
sekundu, malo sjednite. Prije svega zahvala dragom Bogu za ovo misno slavlje, a posebno danas prosimo i ušli smo u predvečerje u slavlje imena Marijinog. Zahvala dragom propovjedniku koji je prijatelj Čučerja, evo dugi niz godina, i čestitka vama, dragi bosvikaši, što ste ovo doživjeli. Nije 125 godina malo, jel tako? Kakva je to torta, 125 godina, jel? Tako da, evo, i dalje nastojite, što ste i danas pokazali, uzveličati misna slavlja, jer kao što rekao monsignor, sve počelo iz crkve, pa neka i u crkvi uvijek bude vaše srce, po zagovoru Majke Marije, veliko. Svima vama zahvaljujem što ste kroz ova tri dana dolazili na trodnevnice, gdje smo imali zaista priliku se pripraviti za sutrašnju svetkovinu imena Marijina. I danas želim zahvaliti svima koji su se uključili oko pripreme ovoga slavlja, da zaista bude lijepo i dostojanstveno, kao što to uvijek bude u Čučerju, za naše proštenje. Želim zahvaliti na darovanim rukama, na srcima, na otvorenosti, na satima koje ste davali, cvijeću, evo ženama danas koje su nam i ove lijepe žardinjere ukrasile ispred crkve, dečkima koji su ovih dana evo brinuli da možemo postaviti sliku i križ ovdje ispred oltara, izrađeno među vremenu i ova sakristija. Evo, puno je toga što se gradi, a još više, evo, gradi se i naše zajedništvo. Stoga sam uvijek zahvalan kad stanete, kad pitate, evo, što treba, jer ovo sve radimo i činimo, evo, za vas, za vašu djecu, za vaše generacije. Neka vam dobri Bog uvijek uzvrati, evo, svojim blagoslovom. I dalje vas pozivam da podržite akciju našeg župnog Caritasa, a sutra da se počastite ovdje u župnom parku, gdje ćemo, evo, imati i kolače koje ćete donijeti, ali dobili smo donaciju piva, vina, kave, ovdje ćemo onda lijepo pripremiti u našem ovom župnom parku i vjerujem da ćemo se onda na taj način malo i okrijepiti, ali i prije svega prisjetiti kako je to bilo i kako može lijepo biti naše proštenje. Evo, sav prilog će biti humanitaran za izgradnju župne kuće, to jest pastoralnog centra. A sada vas pozivamo, senjore, sigurno imate nešto još za izreći. Ja imam samo dvije štati, najprije tebi hvala, čestitka, i to mi je na tebi najveća briga. Ali želio bih ovdje sad ponoviti ono što sam lame na sutrašnji dan, od dana rekao, molim Gospu Čučansku da se ne bi pukotine sa župne crkve prenijele u svakodnevni život. Pa mi je drago da se rekao ovo, da je počinje rasti zajedništvo koje je potres malo uzdrmao. I želio bih doista da se po u majčinoj blizini svi osjećate kao njezina djeca. Tamo u sad bi trebali ići na svečani koncert našeg Bosinka, tamo će biti veliki gostiju, pa ja ću ovdje svoj dar, mali dar, ja nemam veliki dar, oni će dobiti veliki dar. Pa bih zamolio predsjednika društva neka dođe, pa negdje na vidno mjesto u prostoriji vašoj nađe za ovu srebrnu medalju našeg blaženog Alojzija kao podsjetnik na 125. obljetnicu.
Amen.